stručna savjetnica u Agenciji za odgoj i obrazovanje i željela bi se ovom prilikom zahvaliti organizatorima što su nas pozvali da sudjelujemo u svečanom otvaranju kabineta prirodoslovlja za darovite učenike. Željela bih naglasiti da mi je drago iz perspektive čak savjetnice za nastavu povijesti što sam prepoznala u ovoj obrazovnoj inicijativi i dobivanju ovog EU projekta jednu ideju koja se provlači u zadnje 2500 godina kroz različite obrazovne sustave, a to je ideja koja još potječe od Konfucijevih vremena, dakle iz 4. stoljeća prije Krista, da obrazovanje će uspjeti samo onda ako se prilagođava individualnim potrebama svakoga učenika. Te individualne potrebe svakog učenika naročito su izrađene kod učenika po posebnim obrazovnim potrebama koji se školuju u hrvatskim školama, pritom mislim i na darovite učenike. Njima je potrebno i posebni programi, diferencirani programi, posebno grupiranje, što je ostvareno u otvaranju ovoga kabineta i omogućeno daljnje napredovanje učenika, ne da rade samo na sebi, nego i da doprinesu svojoj široj društvenoj zajednici u kojoj žive. Čestitam nositeljima projekta osnovne škole Bartula Kašića i svim partnerima u ovome projektu i nadam se da ovo neće biti prvi i zadnji projekt, nego da će biti još puno ovakvih kabineta u svim zadarskim osnovnim i srednjim školama. Osnivača. Mogu reći kako smo se prihvatili partnerstvo u ovome projektu i kao što sam rekao na ovom okruglom stolu, tako zamišljamo svoju ulogu kao jedno ohrabrenje našim školama kojima su osnivači da mogu provoditi ovaj program, a također i mnoge druge programe u kojem grad sudjeluje, a odnose se na poticanje darovitosti kod učenika. Mislim da je onim neposrednim dionicima koji provode neki program vrlo bitno dati sigurnost kako bi zagarantirali održivost projekta i mi ćemo se također sa svoje strane kao osnivači potruditi i garantirati održivost ovoga projekta. Znači, konkretno ovaj projekt završava u 11. mjesecu 2018. godine, ali mi ćemo s njim nastaviti zato što nam je želja da se on prelije iz ove škole i partnerskih škola na sve škole u gradu Zadru, na sve škole u Zadarskoj županiji, a naravno i na nacionalnu razinu. Pedagoškog gledišta je strašno važno što više govoriti o darovitosti. To je jedno područje koje je bilo zapostavljeno u smislu iskaza same riječi darovitost, ali je živjelo u školi jer su učitelji i nastavnici, stručni suradnici i ravnatelji bavili se djecom na način da su djecu koja su pokazivala svoje talente i svoje darovitosti prepoznavali kroz različita natjecanja, uključivanje u dodatne programe, kroz izvanškolske aktivnosti. Znači, to nije zapostavljeno područje, ali ga treba afirmirati. I treba ga unijeti u odgojno-obrazovni sustav ne samo ove škole koja je projektna škola, nego u sve škole Republike Hrvatske. Također, darovitost je jedan fenomen koji je dobro prepoznavati i pratiti na puno nižim razinama i baviti se njime na način da svako dijete ima svoj dar u sebi. A pedagoškim metodama i načinima zadatak je pronaći gdje je taj dar i u čemu je taj dar. Poticati ga i stvarati dobro okruženje da se to dijete samo ostvari.